pravde, nema povjerenja, bez povjerenja nema osiguranja društvo. Zato sam vas želio podršku i rad na našeg sabora. Vi dalje kao skupni stranke imate potporu ovoj traci ili se uključujete ovom inicijativu? Izgradnja pravde i povjerenja i boljitka za sve građane Bosne i Hercegovine. Kao predsjednik Narodne stranke rada za o tome ćemo razgovarati normalno. Nismo o tome razgovarali, ali projekt svakako da svakako dajemo podršku. I koji će nam biti da glavni ciljevi, glavni prioriteti, ono što najbitnije? Da. Pa evo, kao što vidite, danas se ovdje u Mostaru, u domu Hercega Stjepana Kostića, održava prvi izborni sabor stranke Pravde i pomirenja. Na današnji sabor pozvano je 550 izaslanika i evo, prvi dojmo bi ulaskom ovdje zadovoljstvo, obzirom da se, čini mi se, gotovo cijeli broj pozvanih i odazvao u današnjem saboru. Kao što je najavljeno, bit će izabrano vodstvo stranke odlukom predsjedništva koja će danas biti predložena saboru, za koju se nadamo da će usvojiti samo na 2 godine, jer smo svjesni činjenice da će u naredne godinu dana stranačka infrastruktura znatno ojačati, da će postupiti još veći broj ljudi. Bilo bi s naše strane nekorektno prije tako osnaživanja stranke izabrati vodstvo koji će stranku voditi za 4 godine. Prema tome, mandat svim izabranim dužnosnicima na današnjem saboru trajat će samo 2 godine, a nakon toga uobičajenih 4 godine. Možete li malo reći o programskoj deklaraciji, o budućnosti rada stranke? I ako i budete izabrani kao predsjednik, koji će vam biti glavni cilj do svega? Pa evo, ja se osobno nadam, a mislim da je to već i definitivno i odlučeno od svih izaslanika, jer je jednoglasna kandidatura svih do sada izabranih općinskih organizacija, odnosno podružnica stranke, bila u mom imenu za predsjednika stranke, da će to biti potvrđeno na današnjem saboru. Temeljni ciljevi stranke ostaju isti kao i oni koji su deklarirani u prvom statutu na osnivačkoj skupštini, a to je prije svega očuvanje Bosne i Hercegovine u postojećim granicama, jačanje njenih institucija. Drugi cilj jeste puna jednakopravnost svih naroda i građana u Bosni i Hercegovini, ali ovo je iskreno i zaista vrlo opredjeljena stranka za realizaciju toga cilja. Treći cilj jeste borba protiv korupcije i kriminala, koji su najveći pošast našeg društva. Četvrti cilj jeste gospodarski razvoj, odnosno ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. I peti cilj jeste Bosna i Hercegovina zemlja znanja. Dakako da tu treba dodati još jedan od najvažnijih ciljeva stranke, a to je Bosna i Hercegovina socijalno društvo. Svjesni smo teške ekonomske situacije naših građana i on nije na 6. mjestu zato što ga smatramo manje važnim od ostalih, nego jednostavno smatramo da dok ne riješimo ili ne realiziramo prethodno navedene ciljeve, ne možemo ni ozbiljno govoriti o rješavanju nagomilanih socijalnih problema. Kakva je budućnost stranke? Kako je vidite? Kakva će budućnost stranke biti? Pa, sudeći po reakcijama građana na inicijativne odbore, kojih je već preko 40, čini mi se točno 41 inicijativni odbor, 15 formiranih podružnica u sredinama u kojima smo formirali podružnice, a i ovima gdje su aktivnosti formiranja podružnica u tijeku, reakcije građana su iznimno pozitivne na ovu stranu. Očekujem da će do konca 5. mjeseca, kada će nam težište aktivnosti biti jačanje infrastrukture, odnosno razvoj stranke, biti formirano više od 50 podružnica. Što znači da ćemo izrasti respektabilnu političku snagu koja će zasigurno tada krenuti u pripreme za izbore, kako bismo ostvarili izborni rezultat koji će nam omogućiti da realiziramo ove zacrtane ciljeve. Pratite aktivnosti, da, i moja obitelj. U to, jer kao što znate, ja sam prije ovoga rata živio u Hrvatskoj. Moj prvi sljedeći odlazak u Hrvatskoj, inače i mojih zanimanja u Hrvatskoj, jer sam tamo imao prijatelje. To su odluke vodstva, političkog vodstva Republike Hrvatske, i ja ih u ovom trenutku ne bih komentirao. Ja smatram prirodno da ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini budu aktivni građani Bosne i Hercegovine da sudjeluju u političkom životu Bosne i Hercegovine. I mislim da će to što se dešava ljude konačno uvjeriti da je Bosna i Hercegovina naša država i da u toj državi trebamo ostvariti sva svoja prava. No, nadam se da će
takav odnos Republike, takav odnos Republike Hrvatske ipak neće rezultirati potpunim okretanjem političkog vodstva Republike Hrvatske, vlade, sabora i ostalih institucija, te države od Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer Republika Hrvatska ima ustavnu obvezu brinuti o Hrvatima Bosne i Hercegovine i njihovoj političkoj poziciji, ali jednako tako i pomagati u ekonomskom smislu. Jer ja ovdje moram naglasiti, trgovinska bilanca Republike Hrvatske sa Bosnom i Hercegovinom je iznimno pozitivna, u najvećoj mjeri zahvaljujući upravo Hrvatima. Hvala vam. Hvala. Hvala.